Dobro jutro. Danas radimo jedan poznati umak, ali na vegetarijanski način. Umak bolognez od soje. Za to nam je potrebno sojine ljuskice, bosiljak, češnjak, svježa paprika, šećer, pelati rajčica, sjeckani peršin, celer, luk, mrkva i špageti. Prije svega u malo slane vode 2-3 minute prokuhamo ljuskice. I stavimo ih na stranu. Luk i papriku smo narezali na kockice, a celerov korijen i mrkvu smo naribali. Oboje ćemo sada popržiti na mješavini maslinovog i običnog ulja. Korijenasto povrće se dulje pirja, pa smo ga prvo stavili u tavu. Malo ga posolimo. Sada dodajemo papriku. Pomiješamo. I pustimo da sve zajedno dobro omekša. Na povrće protisnemo češnjak. Promiješamo. I čim pusti miris, dodamo odsjeđene ljuskice. Sve zajedno dobro izmiješamo. Kratko pirjamo. Te dodamo pelati rajčicu. Malo šećera. Po potrebi malo vode. Solimo. Poprimo. Dodamo svježe sjeckani bosiljak. Promiješamo još jednom i ostavimo na laganoj vatri da vrije oko 15 minuta. Umak je gotov i možemo ga poslužiti. Špagete smo skuhali u dosta slane vode. Povrh svega ćemo posipati svježeg peršina. I uz ovo jelo preporučam čašicu crnoga vina Merlot. I to je to. Dobar tek!